joj, jedva sam stigla. Znaš koja je gužva u gradu. Kupila sam nam pizzu, kontila sam gledamo neki film ako hoće. Može, super. Joj, kako lijepa cura, ne mogu da vjerujem. Omar, vidi ovo. Vidi ovdje, malinite, isto neki model. A, uživena još bolja, vjerujem, ozbiljno. Mija, gdje mi ovaj reci? Bil me mogla srijeti kakvu kafu? S kim? Pa sa Larom. Jel vi to ne znate? Šta? Lar se vratila leukemija. Ona nije dobro nikako. Laro, šta to radiš? Pusti me. Ma neću te pustiti, šta ti je? Ti si uvijek bila jaka i uvijek se borila. Ovo nisi ti. Pa upravo si. Ovo nisam ja. Pogledaj me. Pogledaj u što sam ti.